Hrvatska, puna života, sa svojim predivnim plažama i zalascima sunca, nudi više od toga. Ima sve više objekata, odnosno građevina, no u njima baš i ne stanuju građani. Hrvatska ima negativnu promjenu broj stanovnika, što znači da ima sve manje stanovnika u Hrvatskoj. To i pokazuje graf. Dobro smo posjećena zemlja, ali nemamo tako predivne plaže kao Maldivi. Pitate se zašto onda imamo puno gostiju? Pa rješenje je u tome da smo najbliži za goste iz srednjoevropskih područja. Naše plaže nisu ružne, dapače, baš su posebne. Hrvatska nema samo predivne plaže, ima i predivno gorje. Ima sve više apartmana i kuća za odmor, a sve manje domaćeg stanovništva, što naravno nije dobro. Velika većina hrvatskog profita dolazi iz upravo turizma, pa tako na posjećenijim mjestima neizbježna je gužva. Grafikon pokazuje postotak posjećenosti, i to za rujan 2025. godine. Hrvatska je povijest iznimno bujna. Od stoljeća 7. kad su Hrvati ovdje prvi puta kročili, do dana danjašnjeg. U početku su se bavili poljoprivredom i lovom. U 9. stoljeću pojavile su se prve teritorijalne jedinice, točnije 3 prve kneževine. Nakon 2 kneza pojavio se i prvi hrvatski kralj, Tomislav. Nakon kraljevine još 2 hrvatskih kraljeva, kralj Zvonimir nije imao nasljednika, pa je Hrvatska pala pod ruke Mađara. Stoljećima kasnije počelo je buđenje svijesti za domovinu. Ljudevit Gaj rodio se u Krapini 1809. godine. Gimnaziju je pohađao u Krapini, prvi razred, Varaždinu od 1821. godine, Latinska gimnazija, i u Karlovcu od 1826. godine, Njemačka gimnazija. Godine 1826. upisao je studij filozofije u Beču, koji je nastavio u Grazu. Dana 6. siječnja 1835. godine pojavile su se Novine Horvatske, a 10. siječnja i njihov književni prilog Danica Horvatska, Slavonska i Dalmatinska. Bio je to golem napredak i nagovještaj da će se hrvatska književnost konstituirati kao jedinstvena cjelina. Time je bio uspostavljen moderni književni instrumentarij za okupljanje svih književnika, sve do kraja Prvog svjetskog rata. Početak Prvog svjetskog rata značio je da će Hrvatska spasti pod kraljevinu SHS. Trajala je od 1918. do 1945. godine. Glavnu riječ imali su Srbi. Hrvati su bili često zataškivani. Početkom Drugog svjetskog rata, zbog dolaska na vlast Hitlera, kraljevina je ugašena, a u cijeloj Europi se dešava teror, posebno u Poljskoj i mnogim drugim europskim državama. Stvorena je nova država od strane Hitlera, nezavisna država Hrvatska. Bila je to polunacistička država. Kada je nacistička Njemačka kapitulirala, pala je i NDH. Onda na vlast ponovo dolazi druga Jugoslavija, ili Titova Jugoslavija. Naravno, ponovo se upravljalo iz Beograda. Bila je komunistička. Proizvodnja je bila isključivo za svoje potrebe. Proizvodnja tekstilne industrije i drugo. No, nažalost, 90-ih došlo je do Domovinskog rata. U Domovinskom ratu bilo je puno žrtva. Jugoslavenska narodna armija ubijala je i civile. Bilo je jako puno preminulih. Najgore je prošao Vukovar. Grad je bio praktički sravnjen sa zemljom. Hrvatska je za svoju slobodu morala platiti dugim 4-godišnjim ratom. Pobunjeni Srbi, koji su 1991. osvojili dijelove Hrvatske. Danas je Hrvatska suverena i moderna država i jedna od najsigurnijih na svijetu.